svjetlo dana nakon nekoliko poraza s početka sezone ugledala i momčad Cibone. U domu Dražena Petrovića Cibosi su snage odmjerili protiv mađarskog Soprona. Nakon posljednjeg zvižduka Suca rezultat na semaforu je pokazivao uvjerljivi 77-63 na strani Cibone. Koliko je Cibosima značila ta pobjeda dovoljno govori i činjenica da su u europskom natjecanju pobjedili na domaćem terenu nakon čak 5,5 godina. S obzirom na tu prvu pobjedu protiv Benfike i s obzirom da se ipak kompletiramo dan po dan, logično da mi imamo apetite da idemo u taj drugi krug i stoga je ova pobjeda izuzetno bitna. Jedan ogroman period od 30 godina prošao od posljednjeg uspona Cibone na tronu Europe, a prisjetivši se te finalne serije i tri pobjede za redom protiv velikog i moćnog Real Madrida, u Zagrebu, Madridu i konačno Ateni, obilježena je generacija Cibone koja će se pamtiti zauvijek. Najvažnije u svemu tome je bila ta jedna euforija, jedno oduševljenje naroda u svemu tome. Kad se sjetimo našeg povratka i svega ostalog što se dešavalo, to je sve skup bilo fantastično i zato se uvijek lijepo prisjetiti tih trenutaka. Kad je sjajnu generaciju Cibone davne 84. godine dodatno pojačao Dražen Petrović, upalio se plamen velikih uspjeha po tornjem, a 85. i 86. ostaće upisane za sva vremena. Mi smo imali i tada sjajnu momčad, međutim, dolaskom Dražena dobili smo ono što nam je nedostalo, dobili smo lidera, dobili smo čovjeka koji je spreman svako večer obaciti, isporučiti 30, 40, koliko je god trebalo. I sa Draženom Cibone postala ono što se ljudi dan danas Cibone sjećaju. Postala je prije svega zagrebački brend, hrvatski brend i isto tako brend bivše države. I moram priznati da smo na to, da smo na to ponosni, ali evo, ovog trenutka kroz sve ovo što se dešava između Draženovog muzeja i Cibone, želja nam je da to sve približimo ljudima koji dođu, oni koji dođu na utakmicu mogu otići u muzej i obrnuto iz muzeja možeš doći obići košarkaški centar Dražen Petrović, vidjeti trofejnu sobu, tako da smatram da je to situacija gdje možemo, gdje recimo još na jedan dodatni način ljudima pokazati tu povezanost i ostavštinu koju je Dražen ostavio za sebe. Nezaobilazna Biserka Petrović u ime Muzejskog memorijalnog centra Dražen Petrović najavila je buduće zanimljive aktivnosti Cibone i muzeja kroz povezivanje interesa za sportom među mladima, naročito za košarkom, kroz primjer Dražena, čija je sportska i životna priča inspiracija mnogima. Ja sam imao 8 godina kad je Cibona osvojila prvi naslov prvaka Europe, tad sam bio još premali da išta pratim i da shvatim, ali dojem je kad se vide sve ove snimke šta je Dražen radio i kakav je zapravo igrač i veličina igračka bio, ne samo sportska nego i kao čovjek, onda čovjek se zbilja zamisli i zaista možeš samo ustati i zapljeskati svemu tome. Jel? A mi smo sve uspjehe postizavali isključivo s našim igračima. Mi nismo imali nikakve strance, Amerikance. A to igrači su bili proizvod jednog višegodišnjeg rada. 5-6 godina smo drilali te klince. Danas se košarka igra na drugačiji način. Prije ste vi imali u svakoj momčadi po nekakvog mega igrača koji uspijevao zabiti puno koševa. Međutim, danas je košarka drugačija igra u kontekstu puno više kolektiva, puno više fizike, snage. Konkurencija se pojačava, mislim da je bitan faktor i novac, da se napravi što bolja ekipa. Evo, mi smo osuđeni ove male zemlje koje nemaju još previše novaca, mi smo nekako rasadnik talenata koji onda pomažu drugim klubovima koji imaju novaca da osvajaju naslove prvaka Europe.